Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojem donosimo kronološki pregled događanja iz proteklih tjedan dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam ovaj put pripremili. Sudjelujte u velikoj Apfelovoj nagradnoj igri u tri koraka. Korak prvi. Skupite 10 različitih artikala na jednom ili više računa na našim prodajnim mjestima. Korak drugi. Kuverte s maloprodajnim računima na koje ste ispisali osobne podatke ubacite u kutije koje se nalaze na prodajnim mjestima. Korak tri. Osvojite jednu od 10 nagrada na izvlačenju koje će se održati 27. siječnja 2018. godine ispred centra Apfel. Prva nagrada Mercedes-Benz A-klase. Ostale nagrade. Ženski bicikl, muški bicikl, pametni telefon, klima uređaj, usisivač, vrtna garnitura, parna postaja, televizor, prijenosno računalo. Apfel Makarska. Uspješni studenti s Makarske rivijere za sam su kraj godine dobili najbolji mogući poklon koji će ih zasigurno potaknuti u njihovom daljnjem školovanju. Makarska gradska vijećnica, ispunjena mladim licima makarskih studenata, bilo je mjesto na kojem je gradonačelnik Jure Brkan u ime grada Makarske potpisao ugovore s 35 mladih Makarana koji su u godini 2017. ostvarili pravo na stipendiju. Od 2014. godine grad Makarska dodjeljuje stipendije u 4 kategorije: uspješnim studentima, studentima slabijeg imovnog stanja, studentima u deficitarnim znanjima i studentima umjetničkih studija. Vrijedno je spomenuti kako je ove godine u odnosu na prošlu pravo na stipendiju ostvarilo 3 studenata više. Čestit Božić i puno uspjeha u sljedećoj godini makarskim studentima poželio gradonačelnik Jure Brkan, nakon čega je uslijedila zajednička fotografija ispred zgrade općine. Znači, ja sam u kategoriji umjetnici i drugu godinu za redom dobivam stipendiju. Doprinos je 1000 kuna godišnje, 1000 kuna mjesečno i daje doprinos za studiranje. Druga godina za redom, kategorija deficitarni fakulteti, pa eto, kao što je Maro rekao, 1000 kuna mjesečno, 10 mjeseci u godini, pomaže. Pa eto, nije ono sad neki značajan, neka značajna cifra, ali kao meni, kao studentu, stvarno pomaže. Kao što i sami vidite, ova stipendija uvelike će pomoći našim mladim studentima koji će znatno lakše nastaviti svoje školovanje i jednog se dana vratiti u Makarsku kao mladi, pametni i obrazovani ljudi. Osim Makarske, svečano je bilo i u Baškoj Vodi, gdje su u omladinskom domu studenti i srednjoškolci potpisali ugovore za stipendije i potpore u daljnjem školovanju. Općina Baška Voda dodijelila je 21 stipendiju i 52 jednokratne potpore, čim je i ove godine potvrdila da vodi brigu o svim svojim građanima. Načelnik Joško Roščić u ime općine Baška Voda potpisao je ugovore sa studentima koji postižu osobite uspjehe u školovanju, studentima iz obitelji slabijeg imovnog stanja i 2 učeničke stipendije, dok su studenti i učenici koji nisu ostvarili pravo na punu stipendiju dobili jednokratne potpore u iznosu od 3.500 i 1.500 kuna. Nama studentima svaka potpora dobro dođe. Veliko hvala Baškoj Vodi što smo nam uljepšali ove božićne i novogodišnje praznike. Hajde, ove zimske blagdane i svaka kuna je bitna danas, pogotovo za nas studente, i pomoć velika. I eto, hvala načelniku i općini što su nam uljepšali ove blagdane i svima sretan Božić i nadolazeća nova godina. U nizu projekata općina Baška Voda i ove godine omogućila vrijedne stipendije svojim mladim mještanima koji nisu krili zadovoljstvo i zahvalnost što im je omogućeno ugodnije školovanje. Ove godine smo praktično bili malo šire ruke nego dosadašnjih godina. Podijelit ćemo preko 15 stipendija u kategoriji uspjeha i 21 stipendiju za studente slabijeg imovinskog stanja. Znači, praktično ukupno dajemo još 53 potpore, jednokratne potpore. Mislim da ni jedan veliki grad, odnosno općina u našoj županiji nije toliko dala i nadam se da će ovo pomoći roditeljima da što bolje prebrode ova teška vremena i da nam studenti praktično završu svoje škole i vratu se u svoju općinu i uspješno rade. Za sam kraj svim učenicima i studentima s Makarske rivijere možemo poželjeti puno sreće, zdravlja i uspjeha u daljem životu i školovanju, te brz povratak kako bi na radost čitave zajednice podijelili svoja znanja stečena na studijima. U nizu humanitarnih akcija koje su se održale na Makarskoj rivijeri, vrijedno je izdvojiti posljednju ovogodišnju akciju Makarskog crvenog križa.
U blagdansko vrijeme darivanja brojni su se Makarani pridružili posljednjoj ovogodišnjoj akciji Crvenog križa darujući ono najvrijednije, a to je krv. Na oproštaj od godine akciji Crvenog križa pridružili su se članovi udruge Mike i Društva prijatelja Hajduka, osvjedočeni dobročinitelji koji svakom prilikom pomažu onima kojima je pomoć potrebna. Koristim priliku da zahvalim svim dobrovoljnim darivateljima krvi. Evo na ovoj posljednjoj akciji doista pokazuju veliko srce, veliku humanost jer nema većeg čina kojega čovjek može učiniti za drugoga doli vlastitom krvlju mu spasiti život. Evo poziv svima koji se do sad još nisu uključili, dođite na naše redovne akcije, dakle svaki mjesec imate priliku učiniti ovo veliko humano djelo. U 2017. godini održane su 24 akcije u kojima je prikupljeno 806 doza krvi na Makarskom primorju. Posljednjem darivanju krvi koje su poduprli članovi udruge Mike i Društva prijatelja Hajduka odazvalo se 100 ljudi od kojih je 74 darivalo tekućinu koja život znači. Odrastajući s jedne i druge strane Biokova, san svih penjača, planinara i ljubitelja prirode, bio je dohvatiti jedan od vrhova Himalaje. Ekspedicija Vlaji na Himalaji, u kojoj su mahom planinari podrijetlom iz Dalmatinske zagore, pod vodstvom proslavljenog alpinista, pripadnika Hrvatske gorske službe spašavanja i putopisca Stipe Božića, vratila se s himalajskog vrha Merapik visokog 6475 metara. Hrvatsko planinarsko društvo Sveti Ilija i općina Baška Voda tim su povodom pozvali hrabre aktere ove ekspedicije da brojnim baškovođanima prenesu dojmove s jednog od najzahtjevnijeg i ujedno najatraktivnijeg planinskog uspona. Nakon pozdravnih riječi dobrodošlice načelnika općine Baška Voda Joška Roščića, pred okupljenu publiku u Omladinskom domu stali su proslavljeni alpinist Stipe Božić i poznati hrvatski glumac iz Zagvozda Vedran Mlikota, koji su uz video prezentaciju napravili presjeh svih etapa ovog 28-dnevnog uspona. Prekrasni pejzaži, ambijent i atmosfera kao da si na nekom drugom planetu samo su neke od impresija koje nam je prenio glumac Vedran Mlikota. Himalaja, koja svojom ljepotom opija, pomno je praćena od strane brojnih baškovođana koji su po završetku videoprezentacije imali priliku i uživo upoznati članove ekspedicije iz Zagvozda koji su dohvatili vrh visok 6575 metara. 11 hrabrih penjača iz Hrvatskog planinarskog društva Sveti Jure Zagvozd pod stručnim vodstvom Stipe Božića ostvarilo je svoju misiju i zabilo hrvatski barjak u svoj zacrtani vrh, čime je završila ekspedicija na najpoznatiju svjetsku planinu koja je oduvijek obsesija planinara iz čitavog svijeta. I Biokovo je, ako možemo slobodno reći, glavni krivac što smo stigli na najviše vrhove svijeta. A tako je u jednom prilikom na Svetom Juri za vrijeme svetkovine susreo sam Vedrana Mlikotu i on me iznenada upitao otkud ti ovdje na planini. I to je naravno bilo smiješno jer ja sam stalno u planini. I pala ideja da organiziramo jednu ekspediciju na Himalaje sa našim ljudima s one strane, iz Zagorske strane, i tako smo to uspjeli i sretni smo. Uz proslavljenog alpinista najveću pažnju u hrvatskim medijima izazvao je Vedran Mlikota, poznati glumac iz Zagvozda, koji je ispunio obećanje i razvio zastavu svojeg matičnog kazališta Kerempuh. Od nas 19 koliko je krenulo na put, 12 je uspjelo doći do vrha, što je veliki, veliki uspjeh s obzirom da se zna da ako u takvim ekspedicijama, ako se jedan popne na vrh, ekspedicija je uspjela. I evo, stvarno Zagvozd, jedno malo planinarsko društvo Sveti Jure i Zagvozda, se može pohvaliti da u svojim redovima ima 11 Himalajaca. Uz zahvalu svim sponzorima koji su omogućili da ova zanimljiva ekspedicija dohvati zacrtani vrh, uvjereni smo kako će ovi hrabri planinari već uskoro krenuti u novu avanturu osvajanja svjetskih vrhova. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Nakon Vlaja na Himalaji, Omladinski dom ponovno je bio ispunjen na tradicionalnom božićno-novogodišnjem koncertu Baškovoške općinske limene glazbe.
Pod ravnanjem dirigenta Ivana Glibote Crnog, mladi glazbari izveli su poznate božićne skladbe i svjetske evergreene, a ovom je prigodom i premijerno izvedena mala folklorna suita, skladba poznatog dirigenta Tonča Čičerića. Uistinu, bogatim glazbenim programom općinska limena glazba svim je mještanima poželjela ugodan provod, blagoslovljen Božić i sretnu novu 2018. godinu. Nekoliko dana prije oproštaja sa 2017. godinom, na Makarskoj rivijeri već su počele pripreme za doček najluđe noći u godini. Iako je do stare godine ostalo nekoliko dana, diljem Makarske rive i unutar brojnih kafića, Makarani i njihovi gosti već su počeli s čakulama gdje će tko dočekati novu. Novu godinu planiram provesti u obiteljskom okruženju, to je već tradicionalno. Tu će vjerojatno narast do određene atmosfere, pa će se onda ići na kačić, malo po kafićima i tako, ništa specijalno, ali uvijek ugodno. U Sarajevu? Da. Ko bi propustio legendu Zdravka Ćolića? Hoće u krevet. Poslije stare čekamo novu, ja mislim kod kuće. Kući, gdje ćemo čekati? Kuću, sigurno. Kući, spavati. U Međugorju. I gdje ćete čekati novu godinu? Hoće? Doma, sa svojima. Je. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Ja imam puno želje za novu godinu. Potpuni zaokret u svemu. Društvo, politika, uključivanje ljudi u lokalni život i to je to. I gdje ćete čekati novu godinu? Hoće? Doma, sa svojima. Je. Moje želje su velike, ali te želje se ne mogu ispuniti. Pa naravno, prvo ide zdravlja, poslije toga sreće, nakon toga ako bude i novaca, bit će to sve skupa super. Osim grada Makarske, u organizaciji svih blagdanskih manifestacija i dočeka nove godine na glavnom gradskom trgu sudjelovala je i Makarska turistička zajednica. Pa evo, ove godine Makarska doista imala jedinstveni poseban advent, a taj advent je bio prepun događanja, koncerata, predstava za djecu. Nije bio samo komercijalan, imao je i taj, rekla bih, pravi božićni ugođaj uz ovu humanitarnu dimenziju na kojoj smo ove godine inzistirali. Reakcije građana Makarske, a i gosti koji su dolazili na naša događanja, su izvanredne. U daljem obilasku posjetili smo jedini makarski otvoreni hotel, hotel Biokovo, smješten na Makarskoj rivi, koji je, sudeći prema našim kadrovima, dobro popunjen. Obzirom da su novogodišnji praznici vrlo brzo, mi smo poprilično dobro popunjeni, imamo nešto još malo kapaciteta, otprilike 10% raspoloživo, ali vjerujemo da će se i to popuniti kroz današnji i sutrašnji dan. Što se tiče nove godine, čak će nam i faliti nešto kapaciteta po sadašnjim upitima, ipak smo mi jedini hotel koji radi u Makarskoj ovo doba, a kako znamo na gradskom trgu se organizira doček uz atraktivnog izvođača, tako da je potražnja poprilično visoka. Iako će neki od naših sugrađana dočekati novu godinu kod kuće ili u nekim od susjednih gradova, mnogi od njih pridružit će se velikoj novogodišnjoj zabavi na Kačićevom trgu, gdje će nastupiti velika regionalna zvijezda Željko Bebek. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Nešto malo kasnije, u predvečernjim satima, plesalo je mlado i staro na tradicionalnom druženju članova, simpatizera i prijatelja Makarskog SDP-a, koji se na ultimu godine održalo u Makarskom hotelu Biokovo. Uz glazbenu palicu legendarnog DJ-a Zorana Spajića redali su se svevremenski hitovi praćeni vještim plesnim koracima veselih SDP-ovaca. Nedavno novo izabrani prvi čovjek stranke Sretan Glavičić kao i njegov prethodnik Tonči Bilić nisu propustili poželjeti svima sve najbolje u nadolazećoj godini. Kako sami vidite, skupili smo se u velikom broju, vesela je atmosfera, uživamo sa velikim željama da u 2018. svima nama će biti puno bolje. Drago mi je da se tradicija od početka 90. godina pa do danas nastavlja tradicionalnim druženjem članova SDP-a u Makarskoj, ne samo članova, nego i simpatizera i prijatelja koji su uvijek bili uz nas. Među brojnim, nešto zrelim članovima SDP-a koji su mahom okupirali plesni podij, bilo je lijepo vidjeti i mlađe članove na kojima ostaje budućnost stranke. Evo ga, drago
drago mi je što smo se nakon puno vremena mi kao forum prokupili u ovako velikom broju. Naravno, neki se malo i zabavili na plesnom podiju, ali ovo je naš makarski forum kojemu izrazito drago što smo dobili poziv za ovakav događaj, gdje se napokon vidi da malo i mladosti u ovome gradu ima i gdje mi možemo puno napraviti i nadam se da ćemo kroz dan i rad napokon to moći. Osim gradske rive, prošli smo i makarskom Kalalargom, gdje su iz istoimene konobe do nas dopirala skladna suzvučja kojima je bilo teško odoljeti. Ulaskom u konobu, za stolom smo zatekli mladu klapu Garbin, koja je spojila ono najbolje što Dalmacija nudi. Ukusna spiza, dobro vino i klapska pisma u svetom trojstvu najbolji su mogući način oprostiti se od protekle i zaželjeti sve najbolje u idućoj godini. Sretan Božić i sretnu novu godinu žele vam klapa Garbin Makarska. I Tučepska kućica udruge Kredenca, koja gotovo svakodnevno otvara svoja vrata, pripremila je bogat zabavni program kojim se brojni Tučepljani i njihovi gosti na najbolji mogući način pripremaju za doček nove godine. Dugo najavljivani Alen Vitasović nažalost je otkazao svoj nastup, no situaciju je ipak spasio mladi tučepski bend Jeremije, koji je bez puno pripreme uskočio i svojim nastupom potvrdio kako je pred njima svjetla budućnost. Osim općine, veliki obol organizaciji zabavnih večeri u Tučepima dala je i nedavno osnovana udruga Kredenca, koja je u kratkom vremenskom razdoblju pokazala da se zajedničkim volontiranjem može puno toga učiniti za ugodni boravak u svom mjestu. Evo, lipi pozdrav svima iz Tučepi, evo već mjesec dana radimo ovdje u našom kućici, volontiramo za sve potrebite i izuzetno smo zadovoljni odazivom naših mještana i susjednih mista i evo svaku večer je lipše i lipše. Pripoznali smo i ljudi su pripoznali našu svrhu, znači sav prihod ide u dobrotvorne svrhe. Uz kuhano vino, fritule i ostale tradicionalne zimske delicije i svih posjetitelja dopirale su dobre vibracije, sukladne novogodišnjoj atmosferi u kojoj nije nedostajalo lijepih riječi. Osim grada Makarske i susjednih Tučepi, Promajna je svojim mještanima pred nadolazeću novu godinu priredila veliku pučku feštu. U ranim poslijepodnevnim satima u centru mista s pjatima i platama u rukama počeli su se okupljati brojni mještani Promajne. Nakon ljetnih manifestacija žene Promajne došle su na ideju kako bi se slično druženje moglo održati i za vrijeme adventa na ultimu godine. Kako je vrijeme odmicalo, stolovi su bivali puni pršutom, sirom, fritulama, ostalim tradicionalnim delicijama prikladnim za ovake fešte. Napomenuti je vrijedno da je sve besplatno, naravno da su svi su mještani domaćini, znači svake kuće je bitno donijeti slatki i slani pijat, bocu pića, znači ništa nije na prodaju, sve je gratis. Uz ukusnu spizu i piće započela je velika plesna fešta kojom su se osim gostoljubivi domaćina odazvali brojni Makarani gosti koji se nalaze na Makarskoj rivijeri. Pod glazbenom palicom provjerenog zabavljača Marija Rose atmosfera je rasla iz minute u minutu da bi kulminirala velikim zajedničkim kolon veseli ljudi u centru Promajne. Kako bi se imalo za čin popit, domaćini su se potrudili pripremiti veliki roštilj na kojem su se vrtile kobasice, čevapi i pljeskavice. Ovo smo spontano organizirali povodom božićnih i novogodišnjih blagdana da se okupimo, mladost je to želila, ukoliko se pokaže dobro postaće tradicionalno, ukoliko ne, zabavljat ćemo se, eto tako, želim sve najbolje svima. Puno sreće i zdravlja u novom godini. Među rasplesanim mnoštvom uočili smo i načelnika općine Joška Roščića, koji je pokazao da osim u političkim, jednako dobro pliva i u pjevačkim vodama. Proslava prije proslave, još prošlo lito dogovoreno u Promajni, za sve Promajane, ja se nadam, ne nadam se, nego ovo će postati tradicionalno, a svim mještajima Promajni, svim onim koji su došli ovdje proslavi, želim sretnu novogodinu.
Iako je pučka fešta započela u ranim poslijepodnevnim satima, razdragano mnoštvo u promajni dočekalo je i pola noći kada je došlo vrijeme za odlazak svojim kućama kako bi siti i naspavani dočekali sutrašnji dan i doček 2018. godine. Makarski Kačićev trg u ruhu Božićnog rada nakon mjesec dana bogatog programa dočekao je i najluđu noć u godini. Kao i čitav svijet, i Makarsku je zahvatilo novogodišnje ludilo na izmaku 2017. godine. Čak i vremenske prilike kao da su znale prepoznati važnost ovog silvestarskog dana koji je osvanuo obasjan prosinačkim suncem. U noćnim satima brojni Makarani i njihovi gosti okupili su se na Makarskom Kačićevom trgu gdje je službeno dočekana najluđa fešta na oproštaju od 2017. godine. Jedan od najljepših dalmatinskih trgova i ove se godine pokazao kao izvrsno mjesto za novogodišnju noć uz nastup Željka Bebeka i njegovog benda. Nekadašnji pjevač Bijelog dugmeta i ovom je prilikom potvrdio svoj status regionalne zvijezde, što se može vidjeti iz kadrova nikad ispunjenijeg Makarskog glavnog trga. Uz prigodno odbrojavanje veselo mnoštvo dočekalo je i najsvečaniji trenutak ulaska u novu godinu obasjanu velikim novogodišnjim vatrometom. Puno sreće, zdravlja i uspjeha u godini 2018. svima je zaželio makarski gradonačelnik Jure Brkan. Dragi naši gosti, sretna vam nova godina. Sve što je bilo loše ostavite u staroj godini, a u novoj želim vam puno ljubavi, uspjeha, sreće i zdravlja. Uz Božji blagoslov želim vam sretnu novu 2018. godinu. Kao i svake godine, makarski gradonačelnik u svog zamjenika i pratnju medija posjetio i makarsku hitnu pomoć, policiju, vatrogasce kao i centar za obavješivanje, gdje se nakon prigodnih novogodišnjih čestitki i sam uvjerio kako je najluđa noć u godini protekla u potpunom redu. Sve do 2 sata iza ponoći Makarski je trg plesao i pjevao uz legendu rock'n'rolla Željka Bebeka, nakon čega je novogodišnja zabava nastavljena po bližnjim makarskim kafićima i štekatima. Sva negodovanja vezana uz naplatu tunela Sveti Ilija prvim danom nove godine otišla su u zaborav. Nakon što je svečano proslavljen ulazak u 2018. godinu, jutro poslije počele su se ostvarivati želje brojnim žiteljima Podbiokovlja i Zabiokovlja. Od 1. siječnja odlukom Vlade Republike Hrvatske, nakon niza konzultacija i dogovaranja, odlučeno je da se korištenje tunela Sveti Ilija više ne naplaćuje. Uz prigodnu gangu splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, koji je jedan od inicijatora ukidanja tunelarine, otvorio je šampanjac i zajedno s načelnicima okolnih općina i gradonačelnicima Imotskog i Makarske nazdravio ovoj važnoj odluci. Pristup autocesti. Moram zahvaliti predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, koji je razumio moje argumente i argumente svih ovih ljudi. I reći ću za kraj, imao jedna dječja brojalica kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Tako i ovo je ovdje naoko mali potez, ali za ove ljude koji gravitiraju ovom prometnicom to jako puno znači. Načelnik općine Zagvozd uz novogodišnju čestitku osvrnuo se na ovu odluku kojom su posebno zadovoljni mještani općina sa sjeverne strane Biokova. S obzirom, kako sam rekao, da je vrijeme darivanja, ovo je jedna od najljepših darova koji smo mi evo ovoga dana dobili. Ujedno korisnim priliku da se zahvalim hrvatskoj vladi, resornom ministarstvu, našem županu, mojim kolegama, gradonačelnicima i načelnicima, evo što smo, ja smatram, konačno završili projekat tunela Sveti Ilija. Njegov kolega s južne strane tunela također je pozdravio realizaciju ove odluke koja će financijski rasteretiti sve korisnike tunela. Pa župan je ispunio obećanje, praktično koliko je ovo isplativo o tom potom, ali sigurno će biti dobro za Biokovlje i pod Biokovlje. Nadam se da će malo život krenuti. Svi znamo da nam u turističkoj sezoni nedostaje radne snage, nešto je ima u našem za Biokovlju. Ovo će ljudima koji radi pomoći da im praktično plaća ostane u što većem dijelu za život, a ne za bak petrošku.